Negdje daleko stajala je začarana šuma. Bilo je to čudesno mjesto, ali nešto je pošlo po zlu. Od tada nitko ne može ni ući, ni izaći. Ove godine. No prošlost se uvijek vraća. Zato moramo biti spremni. Snježno kraljevstvo 2. U kinima od 21. studenog. Sinkronizirano. Uživajte u pustolovini za cijelu obitelj koju vam donosi Gorenje.